Škola Dinama je u velikom problemu. Samo se baca to pod tepih, odnosno primarnije neke i važnije stvari su u fokusu. U kojem generaciji je Dinamo dominantan? U niti jednoj. Ti nakon Baturine i malog od Tome Rukavine, Gabriela Rukavine, ti nemaš nekog igrača za kojeg ćeš ti reći taj bi mogao biti. Ne znači nužno da će biti. Problemi su veliki u školi Dinamo. A škola hrani Dinamo. I škola hrani hrvatski nogomet.